Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u Planet 3. Danas je utorak, pripremili smo svega zanimljivoga. Biće tu ekologije, bit će filma, kulture i naravno karnevala. Ostanite uz nas i uz riječ Kuru. Stvarno smo blagoslovljeni ovim lijepim vremenom i vjerujem da mnoge od vas ovo lijepo vrijeme mami na šetnju uz more. Od sad će te šetnje biti još ljepše. Naime, na Kantridi je održana jedna ekoakcija, a priču nam donosi Denis Poh. Vrijedni učenici osnovne i srednje Valdorfske škole okupirali su plaže kraj stadiona Kantrida. No, nisu se došli sunčati i uživati u prekrasnom sunčanom danu uz more. Čistimo plažu, čistimo plastiku sa plaže koja smeta ribama i golubima koji love svoju hranu. Rijeka se tako priključila aktivnostima MBRC, The Ocean Globalne fondacije. Podupiremo i akcije koje rade određene ekološke udruge, u ovom slučaju to je Eko Kvarner, a pogotovo nas raduje što se u to uključila Valdorfska škola, osnovna srednja Valdorfska škola, jer u konačnici čišćenje i pojam o čistoći počinje u našim glavama, znači red je da počne pojam pitanja čistoće u glavama mladih ljudi. Na mladima svijet ostaje, a sudeći prema viđenom, budućnost će barem biti čišća. Mogu reći za naše učenike koji su vrlo osjetljivi na to, kad vide smeće, ono, pokažu ga, utječu na to i pokupe ga, odmah riješe. I na kraju krajeva obrazuju svoje roditelje s takvim ponašanjem. Pa djeca su danas, ja mislim, puno svjesnija o problemu plastike, možda nego mi odrasli. Vide i znaju šta je u prirodi poželjno, a šta je nepoželjno i o tome i uče. I mislim da znaju i uvijek se vesele i škole nam se uvijek rado da zovu na ovakve akcije. Organizatori su opremili djecu za borbu protiv smeća. Pa rukavice, vreće i to ćemo skupiti plastiku. Od čega su vreće napravljene? Od plastike. Reciklirane. Prikupljeni otpad odlazi na reciklažu. Može se obraditi, ona se najprije sortira u odnosu na polimere, posebno polietilene, polipropilene i tako dalje po vrstama plastike i onda se od toga mogu napraviti korisni predmeti. Ovdje sa sobom imam neke kašete i vreće koje smo napravili od prošlogodišnjih akcija čišćenja. Vreće su se brzo punile i odlagale u kontejner za glomazni otpad. Ovu jednu vreću napuni jedan volonter, znači recimo 200, između 200 i 400 kila plastike ili 50-60 vreća, već ovisi o volonterima i broju volontera. Prikupljamo sve ono što ne pripada novim lijepim našim plažama, a to je uglavnom plastika i plastični otpad koje je more i vjetar i morske struje doneslo na ovu lijepu obalu. Sama djeca potvrdila su nam izjave organizatora kako su svjesnija problema te kako mogu utjecati i obrazovati starije. Pa našli smo puno stvari. Puno metala. Puno metala. Željezo. Željeza i svega. Zašto ljudi to bacaju? Ja ne razumijem. Ne treba im više, a i armirani beton i sve. Jer razmišljam da će to neko drugi ostati. A gdje bi to trebalo ostavljati? Smeće. Smeće. Ovo je željezo. Pašte, nemojte nikoga ostati. Puno metala. Bože, bože. Jeste naučili danas puno toga? Da. Hoćete inače sudjelovati na nekim akcijama? Može, ja bi. Budućnost može biti samo bolja i vjerujem u tu ljepšu budućnost. Evo vidjeli smo kako je lijepo bilo na Kantridi, lijepo je i danju, dakle na otvorenom, a poslije podneva i večeri najljepše je provesti uz film i to mi predlažimo Art Kino naše. Što je aktualno, reći će nam Marta Ban. Bok Marta, dobro večer. Dobro večer i hvala na pozivu. Evo, u prosincu smo proslavili 15 godina Art Kina, a kao da je jučer bilo otvorenje.
Pa za neke da, evo, da, proslavili smo 15 godina i zbilje smo sretni što je nekako i ta 15. obljetnica u konačnici iznjedrila i najveći broj posjetitelja koje smo imali, a posebice, dakle, više od 50.000 gledatelja, wow, znači bila rekord. Je na programima Art Kina, Dječje kuće i svim ostalim projekcijama koje smo u gradu i okolici organizirali. Pa čestitam onda i na tome. Hvala, hvala. Da, a posebice smo na to ponosni zbog činjenice da smo imali i ove postkoronarne godine koje su nas u neku ruku zbilja unazadile od one tadašnje rekorde 2019. Zbilja smo se polako vraćali u neki naš normalan ritam i vraćali u konačnici publiku koja nakon tog jednog prekida dolaska se zapravo trebala naučiti opet na odlaske u kino, posebice ako imamo na umu i sve te streaming servise i nove načine gledanja filmova koji nam zapravo omogućuju gledanje iz udobnosti doma. No ipak, evo, pokazali smo da ima zbilja i neke draži u gledanju filma u najboljim uvjetima, a to je u tišini kinodvorane i na velikom platnu s pravim ozvučenjem, tako da, evo, veseli nas sve zajedno. Da, da, ko što je korona, odnosno to postkoronarno doba bilo iz izazov. Tako sjećam se kad se otvaralo Art Kino i ono je bilo izazov. Pitali smo se da hoće li jedno malo kino kao što je naše Art Kino moći konkurirati ovim velikim modernim kinodvoranama koje su tada se otvorile u Rijeci. Pa je, evo, ja osobno naravno ne mogu posvjedočiti tome jer nisam toliko dugo u kino, ali znam što govori stariji kolege, naravno i ravnateljica. Pa da, tih prvih dana je uistinu bilo teško, odnosno niko nije znao uopće kako se radi, odnosno jedno takvo kino, odnosno kako se radi program. Tu je trebalo stvoriti neke kontakte, stvoriti povjerenje drugih partnera da vas prepoznaju kao aktere s kojima mogu surađivati. No evo, priča se zbilja kvalitetno kotrlja svih ovih 15 godina. Puno je tu domaćih partnera, lokalnih filmskih udruženja, pojedinaca koji zapravo nalaze neki svojevrsan dom ovdje u Art Kinu gdje se održavaju njihove riječke premijere. Ono što uvijek nas veseli je izvrsna posjećenost i domaćih premijera, odnosno premijera hrvatskih filmova koji su realno jedan od najpopularnijih programa koje imamo u kinu i koje svjedoče da zapravo postoji interes za hrvatski film. Samo treba omogućiti nekakve prave uvjete, odnosno susret, što je nama u principu i najvažnije, naše publike s autorima, da se zapravo nekako ta priča i zaokruži i produbi i stvori neki afinitet prema praćenju tog programa. Dakle, ne samo puk odlazak na projekciju, nego uvijek su tu i ti neki popratni sadržaji koji vjerujemo daju i dodatnu vrijednost našem programu. Da, a tako se stvaraju i nekakve lijepa sjećanja, veze, prijateljstva, taj neki osjećaj doma pri odlasku u Art Kino. Je i uvijek. Za razliku od čistog komercijalizma. Da, tako je i veselina zapravo i lijepe popratne reakcije stranih gostiju ili gostiju iz Zagreba koji nam često dolaze, poglavito se tamo i snimaju, snima većina produkcija, kad nam kažu da se kod nas zbilje osjećaju i ugodno i lijepo i da je to jedan ono profesionalan nivo, nešto čemu se težilo evo svih ovih godina u radu. U protekle godine nabavili smo i novi digitalni 4K projektor za još bolje kino iskustvo. Dakle, uvijek radimo nekako na način da iskoračimo iz te neke komforne zone, iz nekog programa koji se može bilo kada i bilo gdje pogledati i napravimo zapravo jednu širu priču što film uistinu zaslužuje. Jer kada imamo možda na pameti koliko je samo aktera uključeno u stvaranje jednog filma, koliko su to zahtjevne produkcije, koliko je truda potrebno, vjerujemo da i filmovi zaslužuju, bili oni malo i lošiji ili bolji, gledanje ono, u pravim uvjetima za koje su i zapravo i rađeni. Vrijednost više je i obrazovanje, tako kažemo, djece i mladih i dalje nastavljati s onim programima za škole. Tako je, ovo, kako je 15. godišnjica Art Kina bila, tako je protekla i 15. obljetnica našeg programa Škola u kinu, koji je zapravo jedini kontinuirani program na ovom području koji brine o filmskom i medijskom opismenjavanju djece i mladih. Dakle, uključeni su, kogod želi, naravno sve riječke osnovne, srednje škole i vrtići, odnosno na razini čitave županije koje mogu doći
doći kod nas u kino. Svake godine pripremamo poseban katalog filmova, posebno odabran za određene skupine, dakle za vrtićke uzraste, za osnovnoškolske i srednje, koje koaliraju s njihovim temama koje obrađuju u osnovnoj, odnosno srednjoj školi i koji su prikladni njihovom uzrastu, evo recimo ovaj za vrtićku dob. Također, krenuli smo prošle godine, krajem godine, a nastavljamo dakle i do sredine siječnja ove godine s novim programom koji se zove Krenimo od nule. U dječjoj kući organiziramo projekcije za predškolce, ali filmove koji su zapravo prikladni i njihovoj dobi i njihovim mogućnostima razumijevanja filma. Tako da evo mjesečno, otprilike dva puta mjesečno, već smo proveli tri programa. Imamo projekcije kratkometražnih filmova domaćih mahom autora i europskih koji su prilagođeni trajanjem, vrstom animacije i jezikom. A cijela ideja je proizašla iz činjenice da su djeca i mladi, odnosno mladi djeca, sve više suočeni sa različitim sadržajima putem mobitela, tableta, televizije koji nisu nužno prilagođeni njihovoj dobi, pa smo eto krenuli i s nekim javnim, osim za vrtiće, projekcije i sa javnim projekcijama, tako da za neke prve kino korake, za prvo lijepo iskustvo, djeca dobiju također i malu diplomu kao sa njihovom fotografijom iz kina, kao malu uspomenu na možda prvi dolazak u kino, a tu su također i neke popratne radionice kako bi se cijeli taj događaj, evo ko što radimo i u art kinu sa programima za odrasle, tako i za djecu, da bi se u principu malo više i oplemenio. E da, art kino je evoluiralo kroz godine. Tu se dogodila i dječja kuća koju ste spomenuli. Dakle, paralelno se programe odvijaju i u dječjoj kući za manje, dakle, uzraste za djecu i u art kinu. Tako je, dakle, u art kinu imate imamo dvije pozornice. Imamo dvije pozornice, da. U art kinu je naš redovni program za odrasle, ali u principu za sve koje zanima film. U dječjoj kući, dakle, tijekom cijelog tjedna, u dječjoj kući imamo od ponedjeljka do petka projekcije u jutarnjim terminima za sve te škole i vrtiće koji nam dolaze. Dakle, to su zatvorene projekcije i to je nešto ono što često prođe izvan radara kad se razmišlja o odlascima u kino. Mi zapravo punom parom radimo u tim jutarnjim terminima kada nam škole dolaze. A također od četvrtka do nedjelje u popodnevnim, subotom i u jutarnjim matine terminima imamo program za javnost. Dakle, tu su redom igrani, animirani filmovi za djecu, sinkronizirani. Evo sad je primjerice novi film o omiljenom ovčaru Lesiju koji je evo sad nedavno izašao, Lesi 2, nova avantura. Novi animirani filmovi, sad recimo imamo i Vau, Vau, Zvijezda 2. Puno je tih naslova, dakle, na koje ono obraćamo pažnju i nastojimo naravno i čim više europskih domaćih filmova. Zanimljivo je da je prošle godine najgledaniji animirani film bio upravo Cvrčak i mravica u dječjoj kući, a riječ je o prvom animiranom filmu izrađeno u 3D animaciji upravo u Hrvatskoj. Tako da, evo, zapravo publike ima, ljudi rado dolaze, tako da, evo, veseli nas i nastavak te priče s dječjom kućom. Uh-huh. Program se može pronaći na vašim stranicama, na stranicama Art Kina, a recimo možete nam otkriti što nudite sada u veljači koja je pred nama. Pa evo, u veljači nudimo zapravo zbilja šarolik program. Sada je ova sezona Oscara, dakle, najavljene su nominacije, tako da u distribuciju mahom dolaze filmovi koji su prošle godine ostvarili dobra i značajna priznanja na velikim svjetskim festivalima, a sada dobivaju te nominacije za Oscara, tako da je to neko idealno vrijeme kada distributeri zapravo i nude filmove za gledanje u kinu, tako da smo naravno ih i mi uvrstili na program. Recimo, već od 1. veljače na programu je film Zona interesa koji je osvojio, dakle, evo sad 5 oskarovskih nominacija, također 2 nagrade i na Kanu prošle godine, a riječ je o filmu koji nudi jednu novu perspektivu, ozbiljnoj u principu drami, novu perspektivu holokausta kroz priču o ozloglašenom odnosno upravitelju koncentracijskog kampa u Auschwitzu koji tek nadomak, dakle, s druge strane zida koncentracijskog logora živi sa svojom obitelji u prekrasnoj kući, dakle, onako pomalo nesvjesni svega što se zbiva
iza zida. Film je proglašen u mnogim anketama jednim od najboljih protekle godine. Imamo i novi film velikog Jorgosa Lantimosa, grčkog redatelja koji svake godine oduševljava, odnosno svaki put kad izda svoj film nekim novim naslovima. Ovog puta je riječ o Ubogim stvorenjima. Film koji je koproducirao i gdje glavnu ulogu ima proslavljena već glumica Emma Stone. Evo i sada mu se smiješi 11 čak potencijalnih Oscara. Priča o evoluciji jedne mlade žene. Zbilja fantastičan naslov, topla preporuka evo svima za gledanje. Očekuje nas i premijera filma Slatka Simona, domaćeg filma Igora Mirkovića, već iduće srijede, 7. veljače u 20 sati. Pa riječ je o jednom neobičnom trileru, malo škakljive teme, naime smještenju u svijet cyber seksa, odnosno seks četova, gdje zaposlenici zapravo jedne zagrebačke pomalo obskurne firme rade kao animatori na seks chatu, upoznajući se sa odnosno predstavljajući se pod imenom Slatka Simona, kako je i nazvan film, i kroz razgovore zapravo sa drugim nepoznatim ljudima vode razgovore o seksu, zaljubljivanju, dakle nečem što je u biti sve prisutno u ovoj današnjici interneta i skrivenih identiteta i portala. Pa evo, zanimljivo jer takvog filma još, vjerujem, nismo imali. A ono što je isto, mi se čini zgodno za dodati, da je sam Igor Mirković rekao da je zapravo većina scenarija utemeljena na njegovim nekim neiskustvima, ali pričama koje je čuo od aktera iz takvog svijeta koji zapravo postoji, koje su svuda oko nas. Dakle, zanimljivo. Osim toga, za Valentinovo, evo, mi nekako Valentinovo uvijek volimo proslaviti na malo drugačiji način, odnosno ne uz neke šlagvorte o ljubavi ili romantične komedije. Mislimo da je ljubav zapravo puno više od toga, pa nekad je i tužna, nekad je i sretna. Prošle godine smo ga proslavili uz prizore iz Bračnog života Bergmanove, koji zapravo nude zapravo jedan realan opis braka, svega ono što on jest. A ove godine, povodom 30. godišnjice filma, odabrali smo jedan, evo, stvarno već mladi klasik, Vječni sjaj nepovjedivog uma, u kojem su izvrsne uloge odradili Kate Winslet i Jim Carrey, a priča, evo, za one koji možda još ne znaju, prati par koji se nakon zapravo neuspješne veze podvrgava medicinskom pothvatu da izbrišu pamćenje jedno na drugo. Međutim, kako ide taj proces brisanja pamćenja, protagonist filma Jim Carrey zapravo shvaća što sve gubi u trenutku kada, ako odluči zapravo izbrisati tu svoju ljubav. Dakle, da je ljubav i ono nešto sretno i ono nešto tužno. Uglavnom, prekrasan film, prekrasan scenarij, i Charlie Kaufman je nagrađen za njega Oscarom. Tako da, evo, ko nije, ko želi jedan realni pristup ljubavi, jednu pametnu večeru s Valentinovo, sadržajnu koja ne nudi nužno happy end, ali nudi stvarno ono što je vrijedno u ljubavnim odnosima i otvara ta neka zanimljiva pitanja. Evo, topla preporuka i za to gledanje. Ma, baš vam hvala, Marta. Vjerujem da ste zaintrigirali i naše gledatelje. Iako moramo, ono kako smo i rekli, zapravo ne moramo, Artkino ne treba puno reklame, on ima svoje vjerne pratitelje. Bez obzira na ovako velike naslove i poznate filmove, a uspoređujući cijenu koštanja karte kod vas u Art Kinu i u drugim filmskim dvoranama, kako uspijevate to hendlati i zapravo pokriti troškove i omogućiti gledateljima povoljno i pristupačno gledanje filmova? Pa tako je, da, cijena kod nas je još uvijek poprilično pristupačna. Recimo, i u Art Kinu i u Dječjoj kući je 4 eura cijena ulaznice. Za članove našeg filmskog kluba u Art Kinu ona je 3 eura. Dakle, godišnja mjesečna članarina košta 10 eura, tako da se kroz 10 gleda odlazaka u kino sve isplati. Pa uspijevamo prije svega zato što smo javna ustanova u kulturi i moramo reći da bez podrške grada u principu
sve to skupa ne bi bilo održivo i izvedivo, jer zapravo Art Kino prije svega ima tu neku kulturnu ulogu i zadaću koja nije nužno komercijalna, odnosno nužno komercijalno isplativa. Dakle, zapravo imamo i to neko svojevrsno zaleđe. A osim toga, uvijek nekako i apeliramo na i međunarodne, kako i domaće fondove, zaklade, prijavljujemo se na natječaje, kako bismo zapravo, jer mislim, organiziranje određene projekcije filma ili nekog kultnog filma, ljudi misle da je to onako dosta jednostavno, ali nije baš. Trebaju se nabaviti prava, pronaći prava, pratiti prava, prijevod filma, osigurati kopija. Stoje tih nekih sitnica i zapravo su za primjerice klasike sredstva za organizaciju projekcije dosta skupa, a kamoli ako uključimo i rad svih sudionika uključenih u organizaciju. Tako da uvijek tražimo načine da zapravo, i to je isto taj jedan nevidljivi dio posla, gdje se prijavljujemo i zapravo prijavljujemo određene projekte putem koji sufinanciramo program koji se odvija u kinu. Lijepo je čuti sve što ste nam rekli. Hvala vam na tome. Dakle, pozivamo sve gledatelje da posjete Art Kino. Čuli smo najave, djelomičnu najavu za veljaču. Ostatak najave možete naći dakle na web stranicama. 4 eura, kako ste čuli, poštovani gledatelji, je ulaznica. Za one koji su članovi filmskog kluba 3 eura, članstvo u filmskom klubu 10 eura. Hvala Marta, vidimo se, vjerujem, ponovno. Hvala vam. Hvala. A mi sad idemo dalje sa sljedećom temom, a djelomično je načela i Marta. Riječ je o holokaustu. Kao što znate, obilježen je Dan sjećanja na žrtve holokausta. U znak sjećanja na učenike i nastavnike žrtve holokausta postavljena je jedna spomen ploča na osnovnu školu Belvedere kao sjećanje na ovu fašističku ideologiju. Pogledajmo što smo zabilježili u prilogu. Donošenjem talijanskih fašističkih rasnih zakona 1938. godine u školi Belvedere osnovana je državna škola za židove. Kako temeljem donešenog rasnog zakona ne bi dolazilo do miješanja židova sa pripadnicima talijanskog naroda. U znak sjećanja na učenike i nastavnike žrtve holokausta postavljena je spomen ploča na osnovnu školu Belvedere kao sjećanje na ovu fašističku ideologiju, te upravo kako se takve stvari ne bi ponavljale. Un epoca triste per tutti noi era la scuola per gli ebrei che erano stati separati dal resto della popolazione. Speriamo che questo non si ripeta più, ma è giusto che la gente che passerà di qua si ricordi di questo avvenimento. Otkrivanju spomen ploče prisustvovali su i predstavnici gradske uprave kao i članovi židovske zajednice Rijeka. Ovo svakako je jedan izvor ponosa za nas ovdje u ovom gradu. Kao prvo zbog toga što su učenici i nastavnici koji su bili diskriminirani, izopćeni iz društva, imali priliku, makoliko to kratko trajalo, nastaviti s obrazovanjem, što u našoj religiji, u židovstvu, je temelj života. Mi pokušavamo u Rijeci i trudimo se da širimo jednu kulturu dijaloga, međusobne tolerancije, uvažavanjem drugoga i drugačijega, i na tome nas ništa nas neće posustati na tome putu, i zaista u našem odgoju i obrazovanju nastojimo te vrijednosti staviti na prvo mjesto, i da ova ploča u stvari bude trajni momentum i memento na sve one koji su pohađali ovu školu i u stvari bili diskriminirani kroz zakone koji su tada bili na snazi. Održano je i predavanje o značaju obilježavanja Dana sjećanja na žrtve holokausta i aktivnostima novoosnovanog Centra za istraživanje holokausta i genocida na jugoistoku Europe pri Filozofskom fakultetu u Rijeci. Kroz tih razgovora smo shvatili da je potrebno imati i nekakav centar koji bi mogao privući različite projekte, znanstvenike izvana, da mlađe kolege isto imaju priliku proučavati te teme i raditi znanstvene radove, završne radove, možda i doktorate u Hrvatskoj na toj vrlo bitnoj temi. Vizija centra je poticati lokalna, mikropovijesna, komparativna, interdisciplinarna i transnacionalna istraživanja holokausta i drugih genocida, kao i povećanje vidljivosti znanstvenika koji se bave istraživanjem jugoistoka Europe. We'll be right back.
chicks, then you don't need money when you look like that, do you, honey? She's so sweet with her. Vjeruješ u sebe, nitko nije snažniji od tebe. Vjeruj u sebe, Erste Banka. Šta to stavljaš u nos, šta to stavljaš u nos? Je li mrkvu stavljaš u nos, je li kaktus stavljaš u nos? Znaš li mačku staviti u nos i sve živo gurniti u nos? Da se nos pita, izabrao bi Meralis. Brzo i snažno očepljuje nos, a hijaluron i more dodatno ga njeguju. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uput u lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Kad ustanuje mrak, vrijeme stane, ne kuca sat, glad postane brat, bolest ružan svat, pravi je čas za svakog od nas. Pravi je čas za svakog od vas. Osmih ili susret, novčani dar, poziv ili dva, vjeruj, mijenjaju stvar. Nazovi 060-9010-83 centa ili uplati na Caritas.hr za 1000 radosti siromašnih obitelji. Na stranu dobra stani. I malo bit će mnogo. Hrvatski Caritas. Frizerski salon Meo nudi usluge ženskog, muškog i dječjeg šišanja. Sve tehnike pramenova, toniranja kose, keratinske trajne te svečane frizure. Od 2010. godine za vas smo na istoj adresi. Andrije Medulića 2. Izrađujemo cvjetne aranžmane i bukete za sve prigode. Njegujemo vlastiti stil i viziju aranžiranja cvijeća, pri čemu svaki cvjetni detalj postaje originalan i na sebi svojstven način neponovljiv. Then you don't need the money when you look like that, do you, honey? She's so sweet with her. Kad vjeruješ u sebe, nitko nije snažniji od tebe. Vjeruj u sebe. Erste Banka. Bok, ja sam kućni budžet. Pa ti si super raspoložen. Nova ljubav? Da, prema S-Budžeu. Sad sam se zacrvenio. Sigurno misliš na preko 800 super povoljnih proizvoda S-Budže. Da, naravno. Obožavam ih. Kava, keksi, energetska pića, kokice, da, naravno, tome se ne raduje samo kućni budžet. S-Budže, S-Budže, uštedite na cijeni, ne na kvaliteti, oh yeah. Hydra Up, novo funkcionalno piće s okusom naranđe i prirodnom slatkoćom ječmenog slada. Zahvaljujući vitaminima i mineralima, Hydra Up pomaže smanjiti umor i iscrpljenost. Razbudi se s Hydrom Up i pobjedi umor na svim terenima. Najljepši događaj riječkog karnevala je dječja karnevalska povorka. Naravno, nema ništa ljepše što se može vidjeti u našem gradu. Vidjeli ste i samo kako je bilo ove nedjelje, ove subote. Bilo je i preklasno vrijeme, sunčano, veselo, šareno korzo. Njime je prošetao i naš Mauro, pa pogledajmo što je snimljeno, jer zapravo slika govori više od riječi. Thank you.
Veselo je bilo na sunčanom korzu. Dječju karnevalsku povorku ispunile su 63 grupe u kojima je bilo oko 6000 maškaranih mališana. Je li vam ovo prvi put na karnevalu? Ne. Kakva atmosfera? Jeste uzbuđeni? Jel vas trema? Da. A u šta ste to maskirani? Vidim tu neke crveno-bijele kvadratiće. Sretna trema, najbolje, i sretna, najbolje ikad. Od kud dolazite? Iz Zagreba. Šta ste? Mi smo princeze i vitezovi. Je li vam ovo prvi put na karnevalu? Je. Ovo je riječka tradicija koja se iz godine u godinu prenosi s odraslih na one najmlađe. Je, ove godine smo prvi puta i nadamo se da će nam postati tradicija. Pa nama u našim krajima dosta važno, nama je to jednostavno ono, godinama već tradicija i to jednostavno ide iz naraštaja u naraštaj. Ne treba puno truda da se to prenese dalje. Svakako, to je najbitnije. Naša tradicija ovdje je maškaranja već jako dugo i mislim da je to jako, jako lijepo da se to prenosi na malene. Razne maske prošle su korzom. Ideja za masku je, pa to kad su ovako malo tete opičene i lude, onda nije uopće problem naći neku dobru masku. U šta ste maskirani? 4-godišnja doba. A mi smo zima. A nonići i none smo. Oduševljena lica nisu skrivali ni oni u publici. Pa jako je lijepo jer je vrijeme je jako lijepo, tako da mislim da je djeci zbilja ovo itekako veliki doživljaj, možda i više nego prošle godine. Pa meni se jako sviđa, zato jer ono, svaki godine je drugačije. Pa ono, nekako ne opisi događaj. Dječja povorka prošla je u veselju, a sada kreću pripreme za onu veliku povorku koja je na rasporedu 11. veljače. A osim pjesme i plesa na karnevalu se i trči. O tome ćemo razgovarati u našem studiju. Ja pozdravljam predsjednika triatlon kluba Rival Miroslava Marića koji će nam predstaviti Torpedo Karneval Run. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima. Miroslav, jeste li spremni? Vi ste zapravo počeli sve u studenom, vi ste ne spremni, nego zapravo sad ste najbolji ikad, jer pred vama su još dva kola. Je, evo, mi smo već pred kraj naše lige i ulazimo, ja kažem, u finale pred finalem, zato što će, ako sve poče kako treba, Karneval Run biti zapravo najbrojnija utrka naše zimske lige. Tako da, evo, pripreme su u samom finišu, jedva čekamo vikend. Što nas to zapravo čeka? Dakle, u nedjelju u 10 sati na Mololongu. Tako je. Postoji jedna zimska liga u trčanju na kojoj su dobrodošli svi i ona ima svoje stanice i sada je red došao ovog vikenda na Rijeku i posebno smo ponosni što imamo tu suradnju sa prijateljima iz Torpedo Runnersa s kojima već, evo, ovo drugi puta službeno smo dio Riječkog karnevala. Imamo utrku koja je zapravo jedna promotivna utrka na kojoj mogu sudjelovati svi građani iz svih uzrasta i u kojoj se osim brzine, treba se biti najbolji, najbrži sportaš, nagrađuje i najbolja maska. Tako da, evo, spajamo tradiciju grada Rijeke sa sportom i sa rekreacijom, boravkom na otvorenom. Trči se 5 km, to nije jako puno, možda nekome izvuči, ali evo, kako sam je rekao, može se to i prehodati, čekat ćemo i onoga i prvoga i onog zadnjega jednako jarko, tako da je veliki poziv svima da dođu. I prošle godine je bilo puno ljudi, a nadamo se potrebno da će ove godine biti i sve više. Lijepo je to da čuti, dakle, ne moraju nužno trkači tog dana biti predstavnici nekih klubova. Oni mogu biti, dakle, i amateri, i rekreativci, i početnici i mogu se prijaviti na ovoj utrci. Ono što je bitno je da budu maskirani. Pa, nismo baš ni strogi oko toga, ali za to se mogu dobiti dodatni bodovi, ajmo tako reći, pa onda, kako Liga djeluje već 20 godina, ovo je jedan jubilej kojega slavimo upravo u 2024.
Znači, ima jednu publiku u Rijeci. Mi u tih naših 10 kola će biti ove godine po različitim općinama, gradovima, županije sakupljamo preko 1000 sudionika svih uzrasta, svih klubova, svih karakteristika. Tako da imamo jednu publiku koja se natječe za prva mjesta i tako dalje. Bilo u timovima, bilo individualno, ali zapravo to nije nekakva formalnost, nije obaveza. Imamo puno ljudi iz svakoga grada koji nam se pridruže, pa se nadam ovaj puta puno ljudi iz našeg grada, grada Rijeke, puno djece, puno i odraslih, bez obzira na sportsku tu pripremu, koji mogu doći i eto izđogirati ili prehorati tih 5 km, ali ovaj puta maskirani, što se posebno računa. Ono što garantiramo svima, bez obzira na formu, je da će imati dobar provod. To je jedno jako veselo društvo, to je jedno jako zdravo društvo, to je boravak na otvorenome. Evo kako je prošla nedjelje ili subota bila dječja povorka, a uskoro će biti ona glavna stvar, Riječki karneval. Mi smo između, po istom receptu, lijepo vrijeme, boravak na otvorenom, maske, ali sport. Lijepo. Inače, kada trčite zimsku ligu, koje ste dobi najviše, iz koje dobne skupine najviše trkača dolazi, odnosno s koje najmlađe, ko najstari, imali nekih ograničenja, imali nekih zanimljivosti? Mi novinari volimo te brojke. Nema problema. Pa mislim da je nekako najbrojnija skupina nekakvih odraslih rekreativaca. 40 plus. Poput nas, u najboljim godinama. Ali mi smo ponosni što upravo ti rekreativci su roditelji koji često puta dovedu svoju djecu i mi honoriramo upravo te naše najmlađe u suradnji sa našim destinacijama koje posjećujemo. Uvijek imamo nagrade za najmlađe kao i za najstarije. Pa onda s ponosom mogu reći da imamo dječicu našu, prijatelje koji od već, ne znam, sa 5 ili 6 godina su otrčali te naše distance sa 5 km. Kako se kaže, ne zna dijete što je 5 km i nije važna ta brzina. Oni koji se otrkuju, oni će doći prvi, a mi ćemo naše sačekati. A ponosni smo i to što imamo i veterane. Čak imamo i nagradu u tom našem kolu, jedno memorijalno kolo Ivan Stipaničić, gdje posebne medalje dajemo onim najstarijima. Tako da imamo sudionike preko 70 godina. Evo. Znači, Zimska liga stvarno otvorena za sve sudionike. Važno je sudjelovati, biti na otvorenom, svakako trčati, ali evo, za sve one koji žele probati, napraviti nešto dobro za sebe, samo neka dođu. Lijepo. Počeli ste, Zimska liga je počela još u studenom, trčali ste u Fužinama, Delnicama, Klimnu, možete išli malo na more, Kraljevica, Rab, Čavlima, Kastvu i sada slijedi Rijeka. Nosi ime Igor Malešević. Je. Kako ja dolazim iz triatlon kluba Rival kao organizatora te lige, on je upravo, kako da kažem, matični klub pokojnog sada našeg trenera Igora Maleševića, koji je upravo prije 20 godina, evo, na vlastitu inicijativu, osnovao i ovu ligu. Eto, on je, nažalost, igrom okolnosti preminuo prije niza godina, ali njemu u spomen nosi liga njegovo ime i puno sudionika ga se dan danas sjeća i jednostavno održava tu tradiciju dolaskom, tako da dobar dio publike su već i prijatelji sportski i poznavatelji i našeg dragog Igora, po kojem ona nosi ime. Da. Oni koji počnu trčati kažu da je teško prestati trčati. Eventualno nekakvi problemi s koljenima mogu nekoga omesti u bavljenju ovim sportom, ali zapravo sport je dosta pristupečan svima. Ne treba ni zatvoren prostor, ne treba ni neka specijalna oprema osim dobrih tenisica. Bio je najmanje ugrožen u vrijeme korona pandemije i nemogućnosti održavanja nekih sportskih aktivnosti. Da. Pa trčanje nije nikakva tajna. Zapravo je postao mainstream i ima veliku popularnost sve veću zadnjih godina upravo zbog te jednostavnosti koju ste naveli. Ne treba nam bazenska pruga, ne treba nam skupa bicikla, ne treba nam posebna aparatura. Bilo za mlade ili za zaposlene ljude, dovoljno imati tenisice, kako se kaže, u bunkeru i kad se dođe na neku destinaciju, obući ih, kad je hlače, majicu i mi smo spremni. A i trčanje ne mora biti nužno sport kojim se netko bavi isključivo natjecateljski, kao što je to, na primjer, neka se kolege, prijatelji vide, gimnastika, koja je fantastičan sport, bazni sport, ali evo, nju se ne može trenirati rekreativno ili se s njome bavite kako treba, nekoliko dnevno ili ne. Trčanje, evo, na sreću, spada u tu kategoriju rekreativnih sportova gdje su svi dobrodošli.
znači bilo koliko puta dnevno, bilo kojom brzinom i može se početi bilo kojim godinama. Evo, svojim primjerom mogu reći da sam ja trčanje otkrio sa 35 i sada sam rekreativac i srećom sam prošao bez nekakvih ozljeda i samo treba malo biti umjeren kao u svemu, tako i u trčanju i onda uživati na otvorenom s prijateljima. Često puta idemo u sport i na treninge zbog ovih stvari koje su oko sporta, a ne samo radi sporta, pa tako je trčanje i zimska liga. Uvijek nakon ove trčanja je nekakvo druženje, nekakva putovanja u neke nove destinacije sa našom zimskom ligom. Tako smo ove godine bili, evo, znači prvi puta u Klimnu, na Krku, gdje je bilo fantastično, gdje smo ugošćeni od naših prijatelja iz udruge Kivna. Bili smo prvi puta na Rabu. Mislim da ljudima lijepo za vikend imati nekakav razlog, nekakav cilj, promijeniti mjesto, popiti kavu, podružiti se i napraviti nešto dobro za sebe. Evo, zato trčanje i zato zimska liga. Kad ste spomenuli to druženje, onda je sigurno i poziv da u nedjelju kada će se održati Torpedo Carnival Run, iako trka počinje u 10 sati, poziv svim sudionicama dođu malo ranije. Apsolutno. Znači, i zbog ugođa, i zbog one kave koju sam rekao, a postoje neke formalnosti koje treba obaviti, znači doći, prijave su online, tako da se ne treba doći u nikakvim redovima, nego svi koji se žele sudjelovati, dovoljno je da na Facebooku ili Instagramu napišu Zimska liga Igor Malešević, Torpedo Carnival Run, Triathlon Klub Reval, evo, Torpedo Runners, nešto od tih stvari, da im se otvori ovaj Facebook i Instagram i onda svi podaci za prijavu, a ranije trebaju doći da bi preuzeli startni broj, da bi dobili ovaj nekakve stvari koje idu u paketu, da bi se pripremili, da bi popili tu svima važnu kavu ovo jutro, a i uživali u lijepom danu, u dobrom društvu, u dobroj glazbi. To je ono prije utrke, a sličan program ih očekuje poslije toga. Imamo i nagrade za one koji su najbolji u raznim kategorijama, kako smo bili pričali, najbrže djevojke, najbrže muškarce, najbolju timsku masku, najbolju individualnu masku, najsporijeg trkača, najsporiju trkačicu, eto, treba će mi čaša vode. Bravo. Vjerujem da će ovoga puta biti zanimljivo, da ćete i ovoga puta opravdati rekord koji držite u najvećoj karnevalskoj utrci u Hrvatskoj. Pa, hvala vam na tome. Evo, ja sam siguran da će nam to poći za rukom. Samo ako vrijeme bude surađivalo, veselimo se evo, da ćemo ovaj puta imati tu obećanu brojku ili od 200 sudionika i svima garantiram dobar provod. Hvala vam, Miro, na svemu što radite. Hvala vam. A mi ćemo sada, poštovani, gledati i pogledati što kaže jedan od sponzora, jer naravno, zahvaljujući sponzorima postoji naš Riječki karneval. Jedan od sponzora je Zagrebačka pivovara. Daješ snagu, daješ brzinu, daješ volju. U sportu daješ sve od sebe. Zato uzmi Hidru, jer sve što si dao, Hidra ti vraća. Nadoknadi izgubljenu tekućinu i elektrolite. Uz Hidru, novi izotonični napitak. Maškarana događanja su u punom jeku i sada ulazimo u onaj zadnji finale prije povorka koja je za 10 dana. Primjećujemo da u domovima u okolici i u Rijeci su zabave prilično dobro posjećene, zbog toga smo prilično zadovoljni jer na taj način se vidi koliko je su sva ta maškarana događanja bitna za ljude našeg kraja. Zagrebačka pivovara je već dugogodišnji partner Riječkog karnevala. Suradnja je na obostrani interes i može u svakom slučaju za pohvaliti. Tako da ovim putem bih svih htio pozvati na glavnu karnevalsku povorku i nadamo se vremenu kao što je i danas. Evo, i mi se nadamo naravno lijepom vremenu, da bez obzira na vrijeme, znate i sami, maškare ne staju ni kad je kiša, ni kad je hladno, ni kad je bura, ni kad je sunce, tako vjerujem da će sunce biti i ove godine, da smo to sunce prizvali. Ja sada vas pozdravljam. Prije same odjave naše emisije još ćemo pogledati kako je bilo na primanju prije dječje karnevalske povorke, kako bi zapravo djeci i svim akterima tog najljepšeg događaja našeg karnevala dali još malo prostora. A vi naravno ostanite uz program kanala Karneval i dalje će biti jedna od najvažnijih tema ovih dana.
Uoči povorke održan je prijem za male maškarane grupe. Tradicionalno je predstavnike grupa primio riječki gradonačelnik sa suradnicima. Drago mi je da zaista možemo reći da je Rijeka opravdala titulu karnevalske prijestolnice ne samo Hrvatske nego i puno šire i da se tradicija maškaranja u našem kraju itekako održala. Na primanju je naravno sudjelovao i meštar riječkog karnevala Sandi. Kad živiš za karnevale, za maškare, kad to voliš, to je stvarno jedan predivan osjećaj, a pogotovo danas na dječji karneval gdje stvarno evo 6000 maškara naših najmlađih, najveselijih, najšarenijih, znači to je stvarno nešto neprocjenjivo. Mene nije šala, sa Rastućina se spustila ekipa velika i mala na raketni pokr sa riječnoga puta ekipa istražuje leti. Ovogodišnja kraljica riječkog karnevala Sara Đukić je također u maškarama od malih nogu. Od malena sam u svemu tome, tako da vidite ova mala srca koja će prenesti to možda i sljedećim generacijama i koja će i dalje rasti i živjeti za maškare, koja će se veseliti šarenilu i šljokicama, znači nema veće sreće. Mali Vražići i Anđelići spustili su se na korzo. Nije mi prvi put, bila sam u drugom razredu i osjećam se veselo. Osjećam se dobro, nije mi prvi put na maškarama, već sam jednom bio. Oko 1000 više maškaranih mališana nego lani sudjelovalo je na dječjoj karnevalskoj povrci. Ja sam već bio kod gradonačelnika. Naše najmlađe maškare i dalje će nastaviti prenositi ovu čare riječkog petogodišnjeg doba. They don't need money when you look like that, do you, honey? She's so sweet with her. Kad vjeruješ u sebe, nitko nije snažniji od tebe. Vjeruj u sebe. Erste Banka. Bok, ja sam kućni budžet. Pa ti si super raspoložen. Nova ljubav? Da, prema S-Budžeu. Sad sam se zacrvenio. Sigurno misliš na preko 800 super povoljnih proizvoda S-Budže. Da, naravno. Obožavam ih. Kava, keksi, energetska pića, kokice, da, naravno, tome se ne raduje samo kućni budžet. S-Budže, S-Budže, uštedite na cijeni, ne na kvaliteti, oh yeah. Daješ snagu, daješ brzinu, daješ volju. U sportu daješ sve od sebe. Zato uzmi Hidru, jer sve što si dao, Hidra ti vraća. Nadoknadi izgubljenu tekućinu i elektrolite. Uz Hidru, novi izotonični napitak.